Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci i u moju malu kuhinju. Kao što vidite, danas pripremamo jelo sa mladim tikvicama. U pitanju je ćufte. Dakle, ćufte bez mesa, samo tikvice i 3 vrste sira. Tačnije feta sir, slani, dakle vodite računa koliko ćete soli upotrijebiti. Tu imamo sirni namaz i ovdje imamo parmezan. Naravno, sve ćete sastojke imati u opisu videa. Prvo što treba da uradimo jeste da tikvice, ja sam ih već oprala, samo očistimo od ovog gornjeg dijela i ovog tu dole dna i naribamo zajedno sa koricom. Naribane tikvice ćemo malo posoliti da puste vodu. Ostavit ćete ovako prvo malo izmiješate i ostavit ćete nekih 5 minuta pa ćemo je ocijediti. Za to vrijeme ćemo pripremiti ostatak smjesi. Izgnječite feta sir. Dodat ćemo jedno jaje i dobro umutiti. Jaje je domaće i stvarno daje krasnu boju. Dodajemo parmezan. Odmah ćemo dodati i bajkrem, to jest sirni namaz. Sve ćemo dobro promiješati, izjednačiti. Dodat ćemo malo bibera, prezla ili krušne mrvice i sve dobro fino sjedinimo. U to vrijeme će i tikvice pustiti vodu i biti spremne da ih ocijedimo. Idemo ocijediti i tikvice. Prebacimo ih u smjesu koju smo pripremili. Tako ćemo uraditi i sa ostatkom povrća. Sada sve dobro izmiješajte. Možete i rukama. Puno je lakše, vjerujte, i jednostavnije. Tako. Da dobijete jednu finu, kompaktnu smjesu. Kao što vidite, tu sam pripremila i tepsiju u koju sam stavila papir za pečenje i ovdje sam, meni vas da bježi nešto iz ovih dijela. I ovdje sam pripremila malo ulja ukoliko bude potrebno kada budemo ćufte pravili, ako ne, nećemo ga ni koristiti, to ćemo vidjeti na kraju kad sve fino sjedinimo kakva će smjesa biti pod rukom. Ja ću to odmah fino ovako namazati dlanove. Zagrbite jednu kašiku supenu ćufte i napravite krug. Redate na papir za pečenje. Idemo dalje. I tako sve do kraja. Nakon što smo sve završili, sada ćemo ćufta staviti da se peku. Naravno, sve sastojke kao i vrijeme pečenja ćete imati u opisu videa, pa idemo. I evo ga, moje ćufte su gotove. Možete ih poslužiti uz hladni bijeli sos, a recept za hladni bijeli sos naravno možete potražiti na mom YouTube kanalu. Nadam se da vam se ideja sviđa, kao što vidite vrlo je jednostavno za pripremiti. Lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!